Ljudi moji, zakon privlačnosti. Danas mi dođe jedna ženska u teretani i žali se kako je već single 5 godina i u tih 5 godina imala samo katastrofalne muškarce ili uglavnom imala ljubomorne, narcisoidne ili su bili sebični. Ono sve što valja je zauzeto, sve što ne valja to je sve ono što se njoj javi. I ja nju pitam, rekao, ok. Kaže, i ja velim njoj, rekao, kakva su tvoja, rekao, uvjerenja o, rekao, ljubavi, o partnerstvu? Kad je ona krenula, kaže, pa nema više, kaže, stvarno ja ne vjerujem da uopće više ima normalnih ljudi, kaže, ljudi te samo iskorištavaju, bezobrazni su, svakoga na kojeg sam naletila, kaže, je bio tako katastrofa, kaže, ona nema više, kaže, ljubavi, da se gleda jedno na drugo, svi su neki sebični. Ja njoj kažem, jel ti vidiš da ti privlačiš sve takve muškarce kakve inače baš i ne bih htjela. Rekla, što ti, rekao, daješ fokus na onome što ne želiš i to privlačiš. I ja imam osjećaj da puno ljudi opće ne kuže da sav svoj život što im se dešava što su oni takvi kakvi jesu, što oni imaju takav pogled na život, što imaju takve poglede na partnerstvo. Kad samo gledaš na negativu i sve što ti se desi u životu je kao negativa nekakva, pa onda ti ni ne možeš naći nekakvog dobrog muškarca, pozitivnog muškarca. To je u svim ostalim dijelovima, isto i za posao. Kad ljudi kažu, joj, teško je naći posao, pa onda i nećeš moći samo s lakoćom naći posao kad već imaš uvjerenja da ga je teško naći. Ja recimo nikad nisam imala uvjerenja niti o partnerstvu, niti o poslu, niti o ljubavi da je to teško naći, nego sam imala drugih uvjerenja koje sam mijenjala. I to bi preporučila svim ljudima isto tako. Ljudi, mijenjajte uvjerenja, jer kad promijenite uvjerenja, mijenja se vaša stvarnost. Stvarnost se ne može promijeniti ukoliko vi još uvijek živite na svojim starim uvjerenjima. Uživajte mi, budite mi dobri i